Herbar našeg djetinjstva skriva sjećanja davno preminula. Rastrgana lutka jedne mladosti nošena rijekom beskonačnosti. U kojem moru sada spava? Iz mira za mir, u miru mir. Tražim riječ da te ocrtam, a nalazim samo nemir. Mir umire u nemiru. U kojem moru mira ću te sresti? U moru suza, u moru smijeha, u moru ljubavi. U vrtlogu rata, u harmoniji mira, zastajem, osvrćem se, sanjam te.